prvi Bayerov Agrofest u Hrvatskoj otvorio je svoja vrata 11. lipnja 2015. godine u Slavonskom Brodu na prostorima Srednje poljoprivredne škole Mati Antun Relković, ugostivši preko 500 najvećih poljoprivrednih proizvođača iz Lijepe naše. Za vođenje programa bio je zadužen, a tko drugi nego zabavni Mario Petreković, koji je prvo pozvao našu Fani Bogart iz odjela registracije i razvoja, koja je program započela virtualnim obilascima polja iz Međimurja, Podravine i Slavonije, i to u pšenici, ječmu i uljanoj repici. Nakon toga uslijedio je stvarni obilazak polja kukuruza, i to u nekoliko varijanti: Adengo, Laudis, Laudis Plus, Equip. Farmeri su podijeljeni u grupama, po bojama obišli sve varijante, a na svako njihovo pitanje naši stručnjaci agronomi su imali odgovor iz najbolje agronomske prakse. Našim klijentima pružili što raznolikijeg sadržaja, na Bayer Agrofestu su sudjelovala i druge tvrtke sa komplementarnom ponudom: Agronomehanizacija, Findri prskalice, Agroklub portal, Udruga proizvođača i zastupnika sredstava za zaštitu bilja Republike Hrvatske, te Regionalni centar za biotehnološka istraživanja i razvoj Brodsko-posavske županije. Službeni dio je iza nas. Okrećemo se poznatom Bayerovom zabavnom programu. Vesela pjevačica Maja Šuput još je dodatno zagrijala i onako vruću atmosferu, a u kombinaciji sa Marijom svakako su nam pružili nesvakidašnji performans. Igrama završili smo prvi Bayer Agrofest, i to u ljudskom stolnom nogometu, potezanju užeta i jahanju mehaničkog bika. Najboljima su dodijeljene medalje, nakon čega organizirani autobusni prijevoz umorne, ali i tekako vesele sudionike vraća do njihovih odredišta. Sve u svemu, ugodna kombinacija znanosti, struke i zabave. Vidimo se na Bayer Agrofestu 2016. godine.